povezuje se s dronom. Znači spajamo mobilni uređaj sa dronom. Upalili smo dron. I idemo lagano u podizanje drona. Počeli smo zadnjih godinu dana primjenjivati dron u nadziranje ovaca, provjeru pašnjaka, provjeru kukuruza i ostalih oranica, a najviše koristimo u zadnjih 6 mjeseci kako traje mužnja u sakupljanje ovaca sa pašnjaka, znači na farmi. Aj, može. Bolje mi to odgovara. Sad je vruće, zagrijelo sunce, pa neće baš ono. A neki pustio malo se razvuče. Ja bi tu trebao tri psada da ih potrebam. Čim je vruće, ono ne bi one glavije sitne kao dobijem jedna u drugu. A i vrednje su sada. A da li vas je tu u našem danu sada? Nije vruće. A gore ćemo ih okrenut sad malo. Zovem se Tihomir Andrić, trenutno se nalazimo na OPG-u Andrić. Znači OPG je smješten u općini Đulovac, selo Katinac. I tu trenutno boravi mojih 8 sovaca. Tata je osnovao OPG 2003. godine. Bavio se mljekarstvom, kravljim mlijekom. Time se je bavio do 2010. 2010. je odustao zbog loše cijene mlijeka. Tržište je bilo katastrofalno. U tom trenutku odlučio kupiti 50 janjaca odhraniti na dudu. Bilo viška vremena i viška mlijeka. Odlučili su kao da će te janjaca odhraniti. Nakon toga ili prodati ili zaklati nešto sebi, a nešto i prodati. Njima je to bilo žao. Tati najviše to bilo žao te janjce zaklati, jer su samo bili jako lijepi. Iako postali smo dragi, odlučio će to ostaviti sebi za rasplod. Tih 50 komada, na kraju tako i je ostalo. Sljedeće godine isto je kupio još 50 komada u proširenje stada i nakon toga u razgovoru sa kolegama razgovarali su u vezi ovaca i ovaj mu je predložio da počne kao krenut muzit ovce. Da je to, ajmo reći, dosta isplativa grana. U tom trenutku malo njemu to bilo smiješno jer nikad nije čuo da neko može muzit ovce, a kamo da se od toga može živjeti. Krenuo je s time, krenuli smo svi s time, ja sam tada završavao srednju školu. Ipak sam odlučio potražiti sreću negdje malo dalje. Mislio sam da je izvan granice Hrvatske, da je bolja situacija, da gore teče med i mlijeko, a zapravo nije to tako. Te sam osjetio na svoju kožu, pola godine sam gore proveo radeći u struci, bio sam vozač. Nakon toga odlučio se vratiti nazad, pomoć tati, nastavi to. Tata i braća su to malo imali ozbiljnije u planu. U par godina mi smo dosli neki broj od 700 ovaca. I tata onda u tom trenutku odlučio da je već lagano vrijeme za mirovinu. Lagano sam se ja uhodavao u vođenje OPG-a. OPG sam prije 3 godine preuzeo tate i sad trenutno imam nekih 800 ovaca. Sve od toga 700 ovaca je muznih. Tog dva brata, oni su se otvorili novo otvorene OPG-ove i njih dvoje imaju još nekih 450 do 500 ovaca. Sad trenutno u laktaciji što se tiče mlijeka imamo nekih oko 50.000 litara u sezoni. Znači na nekom dnevnom limitu je nekih oko 500 litara. Ovih dana već lagano završavamo sa mužnjom. Da smo skroz na nekih možda 100-150 litara dnevno. Može ovako. Pusti ga slobodno. Znači, isporučujemo vinje mlijeko, on dolaze na otkup svaki drugi dan, mužna je ujutro i na večer, sezonski u tih mjeseci isporučujemo nekih 50.000 litara mlijeka.